da li je lahko prihvatiti islam? Naravno, ne treba ti niko da te vodi, niti oko toga ima neka ceremonija. Da li da požurim sa prihvatanjem islama ili da čekam odgovarajuće vrijeme ili dok riješim neke stvari, obavezno da požuriš jer ako odgodiš prihvatanje islama, to može dovesti do loših posljedica. Smrti može doći u svakom trenutku. Također, prihvatanje islama je unosna trgovina i što se prije uključiš u trgovinu, više ćeš zaraditi. Šta treba da uradi osoba koja hoće da prihvati islam? Da bi neko prihvatio islam, samo mora izgovoriti dva šehadeta, dva svjedočenja. Prvi je, ašhedu en la ilaha i drugi, wa ašhedu enne abduhu Na kojem jeziku to treba izgovoriti? Može reći na bilo kojem jeziku je, koji zna govoriti. Nije uslov da se izgovori na arapskom jeziku da li ispravno da to izgovori bez da razumije značenje. Nije ispravno. Mora razumjeti značenje šehadeta i biti ubijeđen u ono što te riječi sadrže i raditi po onome što podrazumijevaju. Šta znači ešhedu? Znači prihvatam i priznajem srcem i to govorim sa jezikom postupajući po tome tijelom. Šta znači la ilaha illallah? Znači nema istinskog Boga mimo Allaha Šta znači u enne Muhammeden abduhu wa rasudu"? Znači, on je rob kome se ne robuje i poslanik čija se riječ ne poriče. Ovo svjedočenje podrazumijeva da mu vjeruješ po pitanju onoga o čemu je obavijestio, da mu se pokoriš u naredbama, da ostaviš ono što je zabranio i prekorio i da slijediš njegovu uputu i sunnet i za njim se povodiš. Dobro razumio sam odlično šta treba da uradim? Ponavljaj za mnom. Ešhedu en la ilaha illa Allah, o ešhedu ene Muhammeden abduhu wa rasuluh. Svjedočim da nema pravog Boga mima Allaha i da je Muhammed njegov rob i poslanik. Da li sam sada musliman? Jesi hvala to je Allahova blagodat prema tebi. Šta mi preporučujete sada kada sam postao musliman? Savjetujem ti da doviš i moliš Allaha da te učvrsti na tvojoj vjeri, i da proboreš dobro duštvo koje će ti pomagati u tome i da se podučiš islamu i da sakriješ svoj islam dok ne budeš Allahom voljom dovoljno jak. Koja je najbolja doba? Najbolja dova je uputi nas na pravi put. Koji je najlakši vid zikra spominjane Allaha? Najlakši zikr je bismillah. Da kažeš bismillah, to jest s Allahovim imenom radim. Govori se kada ulaziš u džamiju, u kuću i kada iz njih izlaziš, kad hoćeš da učiš Kur'an, prije ulaska u talet, prije skidan odjeće, prije abdesta, prije jela i pića i sl. tome. Šta je sa grijesima koje sam uradio prije Islama? Islam poništava grehe koji su bili prije njega, osim obaveznih prava prema stvorenjima. Ne ukida obavezu njihovog izvršavanja i te stvari je obaveza ispuniti onima kojome pripadaju. Šta sada trebamo raditi nakon što sam izgovorio šehadet? Trebaš se okupati. Zašto da se okupa? Prvo, musliman ne govori zašto, nego kaže čujemo i pokoravamo se. Drugo, trebaš da se okupaš da očistiš vanjski dio svog tijela, kao što si očistio svoju unutrinu. Dobro, a kako da se okupam? Da u srcu budeš svjestan da hoćeš da se kupaš i da uzmeš gusl i da to nanijetiš zatim kažeš bismillah, zatim čitavo tijelo sa pereš vodom. Šta nakon kupanja? Kada nastupi vrijeme namaza, trebaš da kanjaš Allahovom dozvolom. Teško mi je da kanjam, jer imaju neke riječi i postupci koje ne mogu da uradim. Islam je vjera lahka, nije teška hvala Allahu i sve je od njega. Kako onda da kanjam? Prati kako ja kanjam ili pogledaj neke videe gdje se pojašnjava namaz Postoje videozapisi na raznim jezicima na kanalima centra Mahed Sunne uz pomoć QR kodova na kraju ove brošure. Šta nakon namaza? Trebaš da naučiš pet islamskih stubova na kojima je izgrađen islam, zatim islamske ruknove i tako dalje. Sve dok ne obuhvatiš sve stvari koje će tvoj iman i islam činiti pravim i ispravnim koje internet stranice mi posavjetujete da posjetim da bih naučio islam? Savjetujem ti da se držiš stranica velikih učenjaka i udrženje koje se bavi pozivanje u islama u Saudijskoj Arabiji. Kako da se ophodim prema rodbini koji nisu muslimani? Ponašaj se prema njima kao što se ponašao poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, prema ne muslimanima. Pozivao je u islam svojim jezikom, alhlakom i ponašanjem. Postoje osobe koje žele da prihvate islam, ali neće da o tome obavijeste svoje porodice. Šta je sa njima? Osoba koja prihvati islam ne mora nikoga obavijestiti o tome. Njegov islam je između njega i Allaha. Koja je to najbolja knjiga u islamu? Najbolja knjiga je plemeniti Kur'an. To je govor Allaha uzvišen. Koja je to najbitnija sura u plemenitom Kur'anu? Najbitnija sura u Kur'anu je sura El-Fatiha. Zato je učimo na svakom rekatu na namazu koji je to najbitniji ajet u plemenitom Kur'anu. Najbitniji ajet u plemenitom Kur'anu je ajet u kursi. Kako da naučim učiti Kur'an? Tako što ćeš se podučiti Kur'anu i slušati kako ga drugi uče, poput učenja šeha Huzajfija, Husarija i drugih. Kako da razumijem Kur'an? Tako što ćeš čitati opšte prihvaćene komentare Kur'ana od učenja kao ovog umeta. Gdje da pronađem komentar Kur'ana? savjetujem ti da posjetiš čentar za štampanje promjenitog Korana u Medini. Šta mi savjetujete da pročitam nakon Korana? Savjetujem ti da čitaš vjerodostojne poslaničke hadise. Koja je to najbolja knjiga iz poslaničkih hadisa? Najbolja i najvjerodostojnija knjiga hadisa je Sahih Buharije i na tome je ummet složan. Najveći učenjaci ovog ummeta su prihvatili tu knjigu savjetujem ti da posjetiš link gdje možeš skinuti neke knjige koje možeš pronaći na kraju ove brošure. Koji je hadis najbitniji u poslaničkom sunetu? Najbitniji hadis je hadis Džibrila, u kojem se nalazi pojašnjenje tri na ove vjere, Islama, Imana i Ihsana. Bojim se da neću moći naučiti Islam. Nemoj se bojati, nego osloni se na Allaha, Allah će ti pomoći na tvome putu, jer Islam je lahak. Molim Allaha da te uputi na ono sa čime je on zadovoljan i što voli. Možeš učiti sa nama besplatno online u našem institutu Maha Sunne preko linka koji se nalazi na kraju brošure. Na kraju preporučujem ti riječi poslanika, sallallahu alaihi wa trudi se na onome što ti koristi, traži snagu od Allaha i na odustaj.